Ljeto mnoge asocira na opuštanje uz more i zasluženi odmor. Međutim, Jadranska obala, prvenstveno veći dalmatinski gradovi poput Splita i Dubrovnika, zadnjih godina privlače sve više turista kojima to nisu prioriteti. Nažalost, nešto im je drugo prioritet. Uništavanje starih gradskih jezgri uriniranjem, pjančevanje na ulicama, neprikladno odjevanje, pa čak i spolno općenje u javnosti. Čest su prizor u dalmatinskim gradovima, srećom ne svim još. Zašto Hrvatska privlači takve turiste i kako takvom ponašanju stati na kraj? Razgovaramo s gradonačelnikom Dubrovnika Matom Frankovićem i svjetskim putnikom, piscem, jednim od najvećih promotora Hrvatske, Polom Bradburyjem. Dobrodošli, Mato je preko Zooma, Pol, ti si uživo s nama u studiju. Dobar dan. Dobar dan. Mato, iz prve ruke, kad ste shvatili da imate problem, kako ste krenuli ga rješavati i koji su rezultati? Znači, Dubrovnik... Dakle, 2017. godine smo mi vidjeli da Dubrovnik ide u jednom negativnom smjeru masovnog turizma koji izaziva sve ono nuspojave koje mi zapravo ne želimo imati u našem gradu i započeli smo s projektom Respect the City ili Poštujmo grad, koji je ujedno komunikacijski kanal s kojim zapravo gostima koji dolaze u naš grad kažemo što zapravo mi od njih očekujemo kad dođu u naš grad. Ono što je iznimno važno je naravno masovnost gostiju koja je dolazila u grad Dubrovnik i tu smo napravili određene rasporede, bolje i kvalitetnijih dolazaka kruzera, uvođenja limita na boravak, broj kruzera koji dolaze u grad Dubrovnik, produživanje njihovog boravka ukoliko kada dođu u luku više ne smiju stajati manje od 8 sati i slično. Bolje i kvalitetniji raspored dnevnih izletnika sa obvezom kupnje vinjete, odnosno slota za dolazak u grad kroz aplikaciju Busware Shop i kao krajnja aplikacija Dubrovnik Pass koja je ujedno postala i komunikacijski kanal direktno sa gostima gdje sugeriramo koje je najbolje vrijeme posjeta povijesnoj jezgri. Sve to skupa je napravilo jedan kvalitetniji i bolji raspored gostiju u gradu i prošle godine je na Sveučilištu Dubrovnik napravilo jednu studiju, analizu posjetitelja i njihovog dolaska u grad i njihovog rasporeda kroz dan, kroz tjedan, kroz mjesec i kroz godinu i zapravo zaključilo na osnovu people countera, dakle brojača gostiju koje mi imamo postavljene još od 2017. godine, zaključili su da je trend dolazaka u povijesnu jezgru se potpuno preokrenuo i da su zapravo svi ovi elementi koje sam prethodno spomenuo saživjeli. Dakle, to je prvi dio posla. Onaj drugi je pratio prvi, dakle, naša komunikacija prema gostima, što je to što mi očekujemo od njih. Naime, ne smijemo se pretvoriti u grad zabrana, u grad limita, u grad kojem sve smeta i vrlo ružno je kad se ide po cesti zapravo i kažnjava goste. Ja mislim da je onaj edukativni dio puno važniji od onog sankcijskog dijela. I zato smo mi uveli projekt Respect the City sa naglaskom na tome da ga svi poštujemo i mi koji živimo u njemu i radimo i živimo od njega, ali i oni koji dolaze u njega. I zato ja sa zadovoljstvom mogu reći da evo u ovoj 2023. godini u Dubrovniku ne možete svjedočiti onim događanjima kakvim svjedočite gotovo na satnoj razini u gradu Splitu gdje mrtvi pijani gosti leže na ulicama, gdje se mokre, gdje god im padne na pamet, gdje svi ostali čini se događaju. Sigurno da se dogodi pokoj, izolirani incident takve vrste u Dubrovniku, nemoguće je na ovolikom broju gostiju tako nešto spriječiti, ali je činjenica da se to ne događa u toj mjeri masovnosti u kojoj se događa u Splitu. Ja sam posljednjih mjeseci trpio velik broj kritika zbog dodatnog uvođenja kontrole i mjera, smanjenje glazbe i jačine glazbe u povijesnoj jezgri, pa me danas neki napadaju kako se zapravo radi o mrtvom gradu i slično. Iako sve europske prijestolnice turizma imaju limitiran
izvođenje glazbe na javnim površinama do 11 sati, u Dubrovniku je to do 11:30, odnosno do ponoći 30 u vrijeme ljetnih igara. Ja mislim da je ovo grad ljudi u kojem mora biti mjere i zbog toga sam rekao odlučno ne partiju na otvorenom. Povijesna jezgra nije disko klub, neće biti disko klub i ne smijemo ju u to pretvoriti. Nažalost, to je ono što se dogodilo u Splitu. Dakle, povijesna jezgra Splita je postala party mjesto. I zbog toga danas trpi ove posljedice koje trpi i to ni jedna kazna i ni jedna sankcija ne može riješiti. Mi smo, kao što znate, nedavno prezentirali jedan animirani video u kojem smo zapravo komunikacijski prema našim gostima željeli pokazati što mi očekujemo od njih kad oni dođu u naš grad. Dakle, koja su očekivanja građana grada Dubrovnika. Svi su se uhvatili da ćemo kažnjavati ove goste koji povlače ove kufere kroz grad. Nije nam to namjera i kad to je jedna stvar percepcije. Kad jedan medij krivo prenese, onda ih prenese na stotine krivo, ali nećemo to demantirati. Mi naše goste zapravo nećemo kažnjavati ako povlače kufere preko Straduna. Već ih želimo educirati da u ranim jutarnjim satima kad povlačite kufer preko Straduna ili Zlatarskom ulicom ili preko Prijekoga, putite sve one koji žive na tom području ili po Svetom Mariju. Dakle, to je cilj. Edukacija. Ali znači de facto respect the city pa ćemo i mi poštovati vas, jel tako? Znači nekako poštujemo jedni druge pa može biti neki održivi suživot. Paul, je li ova odluka, dakle, Mato je donio neku odluku, nećemo raditi partiji, a mi smo 2013. prije 10 godina smo sjedali na onome panelu gdje smo pričali morate promovirati, pa Ultra će vam promijeniti život. Promijenila je život Splitu i nepovratno ga je promijenila, ali sad se mnogi pitaju je li to otišlo na gore previše, jer recimo Bol, sjećaš se, Bol je rekao ne želim partiji, isto kod Dubrovnik, i imaju neki drugi život, ali opet imaju probleme s puno apartmana. Dakle, je li Ultra ta koja je promijenila Split? Pa Ultra je promijenila Split 100%. Ne bih rekao da to će biti 100% na loš. Kad Ultra dolazi, ja pratim Ultra 10 godina sad, i kad Ultra dolazi, to je sve pod kontrolom, ali situacija u Splitu nije zbog Ultra, nego zbog situacije u Splitu. Kad ja sam došao prije 20 godina, Split, ovaj palac Dioclecijana bio kao mrtvi grad. Koliko su bili barovi i restorani tamo? Ništa. Ovaj geto On je bio samo tranzit. I to je bio nazvao prije 20 godina kao vrata do otoka. I to je neki tranzit do otoka. I za mene, ako ti gledaš ove ulice, jedna od najlepših ulica u Hrvatskoj, Marmontovo. To je puno stila, puno super. Prije 20 godina je bio super dućane i sve. A sad kad kreniš na Marmontovo imaš fast food, imaš jeftini alkohol, imaš irski pub i sad oni su otvorili neki noćni klub tamo. I takva ponuda, takvi turisti. I u Palaci to je UNESCO zona. A sad ima dosta ove pub crawls, ne znam kako na hrvatskom, pub crawl. To je kad ti plaćiš 20 eura, onda imaš neke ekipe, idemo za rakiju tu i za pivo tu. A mogu ići u krug piti. Da, i to je jako popularno tamo u Splitu. I ima jedan koji ima reklamu, the best night of your life you will never remember. Znači nešto da se uopće sjećate. Ali za svaki bar, svaki restoran, svaki noćni klub u Splitu ima čovjek koji je dao za najam, zaradio za sebe. Ima neki čovjek u gradu koji je dao dozvolu. I što vi, znaš što, ja sam Englez, ja znam što mi smo najgori turisti na svijetu. Ali objasni mi taj razmišljanje mladog Engleza. Ali što vi... Ti nisi igrac, nemoj čekaj sad. Pa danas da. Što vi morate razumjeti, ovaj mindset od mladog Engleza. Pa mi živimo u Engleskoj, sve je jebeno tamo. I imamo 2 tjedna svaki godina i mi tražimo mjesto gdje ima sunce, more, lijepi cure, jeftini alkohol, neki partiji i nema pravila. I godinu dana mi smo broj 1 bio Španjolsko.
Ima destinacije kao Magaluf. I Magaluf je 100 puta više nego što ima sada u Splitu. Gore, 100 puta gore. To je stvarno Sodom i Gomora, tam u Magaluf. Ali što se dešava i vezano Ultra. Ultra je dao super reklamu za Hrvatsku kao cool destinacija. Sve pozitivno Ultri, samo govorimo sad o ovoj publici. Ne, to je Ultra. I sad sve ljudi gledaju što je ovo Hrvatska nova destinacija, jako lijepo, ima super party, Ultra, sve ok. To je bio kraj. I nakon toga ima dosta ovi ljudi koji kaže, sad imamo ove pub crawls, imamo to, mi možemo jeftini alkohol, to party. Ima jedan biznis tamo u Splitu gdje mislim da od 5 do 7 platiš 25 eura. Piješ koliko možeš. Koliko možeš, da. I do 7 sati. Za 200 kuna, dobro. To je to. I to je super velika atrakcija za ljudi koji traži ali traže ovo da zaborave. Znači, ali to je ne turizam za Split. Split je kulturni grad. A za njih, ako to je u Zrče ili u Vukojebine, ne znam, na more, iste cijena, sve ok. Ali problem je da Split hoće ponuditi sve svima. Ali to je treba imati znači, neku strategiju. A mislim da je to... Mato, nema, da. Mato, vi ste s time uspjeli. Dakle, vi ste se othrvali da dođe neki festival, osim ljetnih igara, da ostane u gradu, da dođe neki festival gdje bi bila neka brzi novci ili brza zabava. Tako da u principu ovakvi gosti ne dolaze, ali opet se ovi mladi bune da nema dovoljno zabave u gradu. Pa vidi, dakle, ono što Dubrovnik ima jedan od 10 proglašeni Disco Revelin, kao jedan od najboljih 10 noćnih klubova u Europi. I uistinu mislim da možemo biti ponosni kako i na koji način Revelin radi. Imamo i noćni klub na Pilama i to je to što se tiče noćnih klubova u gradu. Svi drugi ugostiteljski objekti, kao što sam prethodno rekao, mogu raditi odnosno izvoditi glazbu na otvorenim površinama sa pojačalima do ponoći 30, limitirano sukladno zakonskoj normi i to po meni je u redu i dovoljno. Dakle, sve više od toga bježimo i idemo u smjeru u kojem je danas Split. Dakle, mi moramo znati što želimo u turizmu. Ukoliko mi želimo brze novce, ukoliko želimo puno pijanih mladih ljudi na ulicama koji se vješaju od spomenike kulture, ok, onda je to put kojim trebamo ići, ali onda idemo u putu kako Split danas izgleda i onako ćemo se ponašati. A ukoliko želimo biti ono što jesmo, UNESCO zaštićeni grad, grad kulture, grad održivog turizma, grad koji poštuje i goste koji dolazu, ali očekuje jednako poštovanje, onda je naša misija i vizija nešto sasvim drugo u odnosu na ono što imamo s druge strane u Splitu. Dakle, Dubrovnik želi biti grad kulture, Dubrovnik želi biti grad održivosti, grad umjerenosti i da se ove moje riječi neće svidjeti mnogima, vjerovatno neće, jer su ljudi naučili naravno što jače odvrniti zvučnik i tamo zamiksat malo rakije sa maraskinim sokom i napit ljude koji se sutra neće uopće sjećati ni jesu li bili živi ni mrtvi. Dakle, to ne možemo takav turizam imati u gradu kulture i treba u jednom trenutku presjeći. Ja sam svjestan da ovakvim mojim odlukama ja stičem sve više i više neprijatelja i to je u redu. Na jednaki način sam radio sa suvenirima. Kada sam maknuo suvenire sa mjesta gdje oni ne pripadaju, sa javnih trgova i tako dalje, recimo, ja ću vam reći moje promišljanje. Ja se uvijek zgrozim kao uđem u Dioklecijanove podrume i kad vidim tamo one suvenire i ona čudesa tamo, mislim, meni to je degradiranje jednog spomenika kulture. I ja uistinu mislim da tome nije mjesto tu. Evo. Međutim, možda sam ja u krivu, ali ponavljam, ja gledam stvari iz svoje percepcije i mislim da možemo i trebamo graditi turizam jedne drugčije kvalitete, jedne drugčije vrste, gdje ćemo isporučivati izvrsnost, gdje ćemo isporučivati dobru kvalitetu i gdje ćemo imati jednak omjer novca za pruženu uslugu. Nažalost, u ovome jednak omjer novca za pruženu uslugu nismo još uvijek postigli to što želimo, jer će to nešto o čemu će se sigurno puno razgovarati u nadolazećim mjesecima, a ja bih rekao i godinama.
Je li sličan problem imao Hvar? U stvari, prije Splita je Hvar bio taj hrvatski i ovaj španjolski grad, ne? Sodoma i Gomora u jednom trenutku. Bio prije 5-6 godina i za mene najbolji rak za Harry se tamo upio. Harry je pao u bazenu u 2011. Ali za mene najbolji rak bio the Yacht Week. To je jako uspješni biznis i čestitam vlasnika. Ali ovi ljudi, oni su dolazi 7 dana po obalu, samo pijanstvo. Oni su imali 5. dan bio Hvar Day. I oni su bili na Parmigiana. Onda oni su došli do Carpe Diem u 5 sati. Oni su popili koliko hoćeš do 8 sati. Gariful, koji je ovi poznati restoran, je zatvorio do 8:30, zašto on zna da on ne može imati jedne i druge gosti. I nakon toga 8 sati oni su bili za sightseeing 2-3 sata. Znači oni rigali tam na rivu, oni su imali pizzu tam. Već su bili mrtvi pijani. I onda 11 sati na večer oni su bili na Carpe Diem Beach, Stepanska, do 6 ujutro. I onda oni su došli, oni su ležali posvuda. Na Korčuli, ne znam negdje. Ali sad nema više tam u gradu. I ja bih rekao prije 5 godina da Hvar je uništio sebe. Ali sad oni su stvarno krenuli da za kulturu, za sve, oni su zabranili nešto. Ali najveći problem prije 5 godina oni su imali ovi znakovi, ima kazna od 600 eura ako ti piješ pivo, ali nema follow through. A nema naplate, to je to. I to je problem. Ovi znakovi, to je bio svjetska priča. Ima neki otok u Hrvatskoj kaže da ako piješ pivo ili si bez majice, tam kazna od 600 eura. Ali ja sam bio sljedeći dan tamo i turisti su gledali, ajme meni, nisu popili, ali 2, 3, 4 dana nakon toga nema ovaj follow through. Niko se nije strašio više. To je to. Ali najveći, za mene ovaj party turizam i ovi problemi sad nije veliki problem. Mato je rekao edukacija. I kad ja sam rekao prije, za Englezi traži sunce, more, pivo, najveći za mene autogol u Hrvatskoj je bio prije 6 godina. Gradonačelnik Novalja. On je suradio sa BBC za neki reality show. Zove se The Brits Are Coming. I to je bio, on hoće, znači... Htio je promovirat Novalju, a? Da, znaš što Novalja je teško naći turisti, tamo ima zoči i sve, ok? Ali bio ovaj reality show da oni su gledali mladi Englezi, 19-20 godina, 25 godina, dolazi u Hrvatskoj, jako seksi država, niko ne zna gdje Hrvatskoj je bilo prije 6 godina, znaš. I ima festivali, ima lijepe cure, ima more, ima pivo, sve ok. I to je bio reality show, oni su bili tako pijani i sve ok. I to je bio image. Kriva slika poslana. Mi smo prodali tam svijetu. I problem je image. Mi nemamo, Englezi ima dosta engleski turisti u Dubaj, recimo. Ali tamo se ne ponaša. A zašto? Zašto ljudi znaju? Znaju koja su pravila, I to je problem. I prije 8 godina bio neki 2 čovjeka iz Australije. I oni su bili na krov od katedrale od Hvara u 3 sati ujutro. Oni su malo srušili krov, 5.000 eura šteta. I oni su bili uhićeni. I oni su dali mene intervju nakon toga. Kaže, to je strašno sramota mene. Ja imam 24 godina, ja sam arhitekt. Ako ljudi doma vide što sam napravio, onda to će biti kraj karijere. Onda ja sam pitao, a zašto ti si tako? Kaže da, pa mi znam što u Hrvatskoj nema pravila i da mi možemo piti koliko god, to je ok.
Ali Mato, ali moramo poslati... Percepcija. Moramo li poslati onda drugačiju poruku? Dubrovnik je šali, ali očito moramo kao Hrvatska možda poslati drugačiju poruku, ipak da će tu vrijediti neka pravila. Je li uopće moguće naplatiti kaznu? Vi ste se opredijelili educirati turiste, jer mislim da praktično neko ko ne želi platiti kaznu, kako možete utjerati tu kaznu? Ma vidi, to kod tih plaćanja kazni, kad ti dolaziš u 2 sata ujutro pijanome strancu naplaćivati kaznu, pa mislim ne možeš naplatiti našemu čovjeku, treba ti policija, treba ti ovo, treba ti ono nešto na mišiće, provoditi tamo, dakle, čemu? Ja mislim da je strategija upravljanja turizmom i komunikacija i tako dalje nešto što je ključ u cijeloj priči. I to je važno, jer ako su ti ljudi koji dolaze, recimo primjerice u Split, dobili jednu drugčiju poruku, a to je da je Split grad partija, grad uživanja, grad alkohola. Ako imate ugostitelje koji, kao što Paul kaže, uđite u moj lokal, sigurno se sutra sjećati više nećete. Dakle, to je ta komunikacija i to je ono što je njima prezentirano da će dobiti. Isto kao kroz ovaj reality show o kojem Paul govori. Dakle, ljudi su došli i odabrali tu lokaciju jer im je to prezentirano kao party lokacija. I onda je, koji smo mi licemjeri, znači navučemo ih i reći ćemo ih dođite kod nas, party će vam biti zagarantiran, sjajan, super, najbolji na svijetu, a onda ćemo vas kažnjavati. Pa čekaj, to je razlog njihovog dolaska. Dakle, ti ljudi nisu u Split došli zbog njegovih povijesnih vrednota, niti su u Split došli zato što je tamo more najbolje na svijetu i bačice su najbolje na svijetu i igrati cigli. Mi znamo zašto su oni došli u Split. Zabava. I to je ono što oni očekuju. A onda ih vi u 1 sat ili 2 ujutro idete za njima, trčite i povlačite ih za rukav i kažnjavate. Dakle, to nije način kako se to radi. Dakle, ono što je ključno, postoji li strategija turizma, postoji li smjer, postoji li vizija. Dakle, ako ne postoji ništa od toga, ako se sve događa samo od sebe, onda je sigurno da ni kaznama ni bilo čim drugim ne možete upravljati. A prebacivanje krivnje, odgovornosti s jednog na drugog, na trećeg, čemu to? Dakle, ako smo mi preuzeli, mi koji kao lokalni dužnosnici, odgovornost za upravljanje gradom, onda je svi oni problemi koji su jučer bili našeg prethodnika, danas su naši, jer mi smo izabrani upravo iz razloga jer ih prethodnik nije riješio. I ne možemo se pravdati do vijeka, znate, to je bilo prije tako. To ljude ne interesira. Dakle, što je danas, što je sutra, što je preksutra, koja je naša vizija. Možda će naša vizija se pokazati krivo, možda je ona pogrešna, pa ćemo zato platiti na idućim izborima. Ali sigurno je da je moramo imati. A stati u mjestu, taka, i misli da će se sve riješiti kaznama, a niko nije ništa riješio represijom. Dakle, ona je posljednja, represija je posljednja stepenica kad se sve drugo ispusti. A do nje zapravo ne mora doći. Vi znate, prošle godine Dubrovnik kažnjavao i tekako ljude koji hodaju pod goli stradu. Vidjeli smo, ok, jesmo li komunicirali, jesmo li upozorili, jesmo li slali putem svih mogućih kanala poruku, ne smiješ ići dolje. Da, pa onda ćemo malo pomalo kazniti jednog, dvojicu, petoricu i tako dalje, objaviti to dalje na medijima, publicirati na međunarodnim medijima i vjerovati da će se taj nivo tih boljih ljudi koji hodaju stradunom smanjiti. I on se uistinu smanjuje. Hoće li se oni dalje događati sporadično? Sigurno da hoće. Ali naš redar nikad na prvu ne kažnjava. On dođe, predstavi se i zamoli osobu da se odluče. Pa ja mislim da je to način. A kakva je suradnja s ugostiteljima, s obzirom da ste ih malo stisli oko glazbe i taraca? Kako su reagirali? Mislim, prvo vjerojatno obrambeno, ali vjerujem da su sad shvatili da im to ide isto u korist. Pa vidi, dakle, ono što sam ja ugostiteljima, ja od prvog dana mandata tu s ugostiteljima otvoreno komuniciram. I u trenucima kad smo ih smanjili broj stolova, u kovidima jesti kako bi povećali koridore i kako bi povećali javne površine, smanjili smo broj stolova za 30%, to smo i najavili. Paralelno s tim smo ih zaštitili da 5 godina da nema još novih javnih površina, praktički oni sami ostali zaštićeni. U ovom krizi smo 50 milijuna kuna najmova oprostili ugostiteljima upravo u namjeri da ih održimo na životu. I prošle godine smo izradili kartu buke, izradili pravilnik o buci, izradili pravilnik o ugostiteljskoj djelatnosti.
I krajem prošle godine u listopadu smo započeli s kontrolom mjerenja ugostiteljskih objekata i emitiranja buke i vidjeli smo da imamo problem. Kaznili smo 2 i rekli smo nekovo bude opomenu. Na početku turističke sezone ja uvijek radim jednu istu stvar, a to je da pozovem sve ugostitelje na sastanak. I iskomuniciram naše očekivanja kao grada ili njihovog najmodavca, jer svi koriste javne površine, da rečem koja su to naše očekivanja. I rekao sam, ljudi, glazba da, ali smjerujete. Ne možete gubati glazbu da čovjek više vas ispada skrebe. To nije. Dakle, može biti smjerno. Limit do 11:30, kad su ljetne igre, u vrijeme ljetnih igara do ponoći 30. I to morate poštivati. I oni su to razumeli. Mi smo krenuli sa kontrolama i prvi koji su naredili su kažnjeni od poduzetnika da im je javna površina na 7 dana. Mi, evo, primjer Kreša 1. Prošli tjedan, vikend, znači petak, subota, nedjelja. Zvao sam moje komunalno redarstvo i pitao sam je li bila i jedna jedina prijava da prekomjernu razinu buke u povijesnoj jezgri. Nijedna. Jedina. To je dobro. I dalje imamo u ugostiteljskoj objekti rade, puta se umjerena glazba i ljudi normalno komuniciraju, uživaju i tako dalje. Dakle, može se. Naravno da sada ide van te agresije prema meni, gdje se zapravo želi prikazati kako sam uništio taj život i kako dalje u povijesnoj jezgri, ali ja smatram da dugoročno nisam i da će se dugoročno pokazati ispravna ova odluka. Uostalom, jedino što sam ja radio je zašto poštivao zakon koji je donijela hrvatska vlada, zakon o buci. O buci, je. Ok. A što to znači? To znači da postoji cijeli njih jedinica lokalne samouprave koji to ne rade. Dobro. Idemo kraju, Pol. Dakle, je li mora, znači pokazalo se Dubrovnik može, Hvar se vratio, je li moramo nešto mijenjati u toj slici koju emitiramo prema van? Dakle, da li je ta slika, mi smo poznati, mi mislimo da smo poznati po ljepotama, a sad ti kažeš da smo možda poznati i po tom suludom opijanju. Prva odluka, to je da li Hrvatska hoće imati ovaj turizam. Ne kažem u Splitu, ali generalno. Generalno. Ako da, onda zašto mi ne nađemo neko mjesto gdje to će biti poznat za to? Tipa Zrče. Zrče se opredijelilo, to je bilo prihvatljivo. To je neki egzampl od toga. I onda, druga stvar, to je pošla jedan jako poruka da ovaj turizam nije dobro došli tamo u Splitu, u Hvaru i to. I kako mi možemo tako? Ja sam rekao prije da mi trebamo ovaj follow through. I to je super da imamo znakovi i respect. Ali mora biti poruka, mora biti nekakva kazna ili nešto. Ali mora biti jedna velika kazna. Dosljedni moramo biti. I po svijetu u novine. Proširiti priču. To je to. I nakon toga ja bi za svaki avion koji dolazi u Split, ja bi dao neki flyer za svaki putnica manje nego 35, ne znam. I to su pravili. I da znate koja su pravila u Splitu kad ste? To je to. How to behave, kako se ponašati. How to behave, ali ako nema follow through, onda... Da, ako neće nikom kontrolirati. I molim vas, zahodi. Što, i više javnih zahoda? Pa to je problem da je ovaj javni WC i nema. Pa ima, ali noću oni su zatvorili. A zatvoreni su ovo doba kad oni... Pa ja sam bio autobusne stanice, sam tražio WC, bio zatvoren. A gdje oni ljudi moraju piši zašto oni... Ako ne idu u more, onda ide u staru jezgru. To je to. I samo situacija za mene to je, mladi Englezi nisu najbolji gosti, 100%. Ali ako vi gledate, Split nema strategija. Oni su dali dozvolu za to. Da, ali Outlook, sjećaš se Pule? Nismo imali ovakve situacije na Outlook. To su bili mladi Englezi, ali dobri, pristojni, neki mlađi i nisu ništa od toga radili. Uživali su danima i bilo je super. Mato, mi smo pri kraju, pa samo još da pitam, jer u nastavku pričam o ovim cijenama, o rupama, ogromnom broju apartmana. Kakva je situacija u gradu? Su brojke bolje od 19. od prošle? Jesu sigurno bolje. I što se događa? Ili imali rupe, nemate rupe famozne?
Pa vidite, dakle, ja ne uzimam 2019. kao referentnu godinu, niti smatram da brojka treba biti ključni pokazatelj uspješnosti jedne destinacije. Dakle, mi smo daleko od toga, ako ćemo mi mjeriti se uspješnosti brojkom noći, onda smo mi u dubokoj zabludi, cijela država u dubokoj zabludi i još 2019. smo govorili da je to pogrešan način mjerenja našeg vlastitog uspjeha. Što se tiče Dubrovnika, naše brojke su veće od prošle godine, one su za nekih 10% manje od 2019. i ja smatram da su to apsolutno prihvatljive i održive brojke. Nemam nikakvih žalbi što se tiče hotela, popunjenost hotela, prosječna cijena u hotelima, dakle sve je na razinu onoga što je očekivano. Brojka apartmana je od 2019. odnosno brojka kreveta koji se iznajmljuju od 2019. do 2023. drastično porasta za čak 4000 i sigurno je da svi ne mogu biti puni, međutim tu se onda događa prepoznavanje kvalitete i vjerujem da će neki ljudi vidjeti da se ne može svak baviti iznajmljivanjem smještaja. Dakle, mi imamo kronični problem nedostatka kreveta za radnu snagu, mi imamo kronični nedostatak radne snage, sve je to ono što muči grad Dubrovnik i ja vjerujem da će upravo ovakva diferencijacija i niveliranje ponude i potražnje u gradu Dubrovniku dovesti do toga da će tržište u nekim budućim godinama biti diferencirano na način da će biti prostora i smještaja kako za radnu snagu, tako za goste, posjetitelje ovog grada, ali ono što mene muči je nešto drugo. Ja mislim da strategijom i politikom cijena, ne samo Dubrovnik, nego cijela Hrvatska je krenula u jednom potpuno krivom smjeru. Naime, činjenica je da hoteli 5 zvjezdica trebaju imati visoke cijene, činjenica je da restorani sa najvećim ocjenama, sa Michelinovim zvjezdicama, najbolji restorani trebaju imati visoke cijene, ali visoke cijene ne mogu imati fast foodovi, visoke cijene ne mogu imati ugostiteljski objekti koji se nalaze na periferijama, visoke cijene ne mogu se plaćati za ležaljke na plažama. Danas čitam da je prosječna cijena 35 eura, recimo u gradu Dubrovniku, slično, ležaljke na plažama, dakle to je pretjerivanje. Koliko je sladoled na Stradunu? Koliko je sladoled na Stradunu? 4 eura? Različito. Dakle, mi imamo sladoled na Stradunu od eura i do 3. Pa ko voli nek izvoli. Dakle, uvijek je ona fama da je na Stradunu najskuplja kava. I jesi treba biti. Ali na ulici do je kava normalne cijene. Dakle, euro i nešto. Dakle, tu moramo znati da u trenutku kada plaćate na Stradunu kavu, ma ne plaćate vi kavu, plaćate doživljaj, osjećaj, iskustvo i sve ono što vam je pružila i ta kava i ta pozicija gdje ste popili kavu. I to treba platiti, ja to ne bojim. Međutim, sve ono drugo, gdje su se cijenama približili srednji, lošiji ili ok restorani, najboljim i najkvalitetnijim, to je pogrešno. Dakle, ne možemo zaraditi novac preko noći. To jednostavno ne ide. Ljudi, posjetitelji, gosti će nas dugoročno kazniti. Naše tržište nije ni jedan grad u Republici Hrvatskoj, ni jedan okružje u Republici Hrvatskoj. Naše tržište konkurentno je i Turska, i Grčka, i Španjolska, i Portugal. Jer podsjetit ću, Dubrovnik je isključiva prioritetno aviodestinacija i kao konkurenciju nema ni jedan drugi grad u Hrvatskoj, nego ima upravo ove konkurentne zemlje koje imaju puno bolju i kvalitetniju politiku cijena nego što se kod nas trenutno događa. Može za kraj još samo, gotovi smo, jedno pitanje, ili još dolaze Amerikanci, imali rezultata od onoga što smo svi zajedno radili 20. u koroni? Naravno. Dakle, zahvaljujući Polu i tebi, Krešo, Amerikanci i dalje dolaze, direktna linija iz Sjedinjenih Američkih Država i dalje ide prema Dubrovniku. Za iduću godinu se najavljuje još jedna aviokompanija. Dakle, vjerujem da to uspješno će se nastaviti dalje. Mi smo, evo, ponavljam, zahvaljujući vama, prepoznati kao jedna od destinacija u Europi u kojoj su Amerikanci u korona vremenu mogli dolaziti i upravo zahvaljujući tome i United i Delta su podigli avione, letili za Dubrovnik i u konačnici danas beremo plodove te uspješnice tada, jednako kao što beremo plodove i uspješnice vezano za digitalne nomade. Dakle, to su sve bile sjajne stvari koje su u korona krizi pomogle Dubrovniku. Vi ste svojim vizijama pomogli nama da vidimo
a mi smo onda vidjevši ono što ste vi predlagali, prihvatili objedničke i ja vjerujem da je to bila jedna win-win kombinacija za sve nas. Ajmo vjerovati da ćemo i dalje tako svi zajedno surađivati. Hvala Pol, hvala Mato i gledamo se.